Dragi mali istraživaču, dobrodošao u svijet mašte. Krećemo na putovanje. Da bi putovanje bilo uspješno, trebamo se opustiti. Zato duboko udahni. Izdahni. Osjeti kako ti tijelo postaje lako poput perca. Zatvori oči i opet udahni. Izdahni. Udahni. Izdahni. A sada naše putovanje započinje. I to upravo u tvome krevetu. Jednog jutra probudiš se i snenim okicama pogledaš kroz prozor. I tada ugledaš čudesno svjetlucanje. To je magla koja se diže s livade i kapljice rose koje blistaju kao kristali. A baš ispred tvoje kuće stoji prekrasan oblak. Osjećaš kako te privlači k sebi. Penješ se na njega i osjetiš njegovu mekoću. Lagan si, sasvim lagan, a oblak te nježno vodi u visine. Putuješ nebom i gledaš kako kuće postaju sve manje, manje i manje. Ljudi izgledaju poput mrava, a drveće kao zelene točkice naslikane na platnu. Hladni zrak te miluje po licu, a prve sunčeve zrake obasjavaju sve oko tebe. Odjednom osjetiš da se spuštate niže i niže, sve dok ne stignete do jedne prostrane livade. Oblak se dovoljno približio zemlji da sada možeš nježno skočiti s njega. Iza jednog grma nešto šušti. Polako mu prilaziš i ugledaš nešto prekrasno. To je jednorog. Njegova griva svjetluca poput srebra, a oči mu sjaje kao dvije zvijezde. Prekrasan je, ali odmah primijetiš nešto čudno. Njegov rog nestao je. Jednorog ti priđe i tužno šapne. Moj rog je ukrala vrana sakupljačica. Bez njega ne mogu stvarati duge ni paliti zvijezde. Hoćeš li mi pomoći da ga pronađem? Ne razmišljaš dugo. Jednorog je najnevinije biće koje postoji i sada treba tvoju pomoć. Naravno da pristaješ. Krećeš s jednorogom u šumu. Putem nailazite na sitne tragove, crno perje i nekoliko sjajnih kamenčića. Vrana voli sve što blista, objašnjava jednorog. Sigurno je sakrila i njegov rog. Šuma postaje sve gušća. Grančice šušte,
ptice pjevuše svoje pjesme, a jednorogova kopita kuckaju u ujednačenom ritmu. Dolazite do jezerca prepunog šarenih žaba. Svaka žaba pjeva drugačiju notu. Stanu vam na put i pjevaju u zboru da proći može samo onaj tko zna njihovu pjesmu. Jednorog ti šapne: pokušaj oponašati njihove glasove. Počneš pjevušiti duboko, krek, krek, pa visoko, kvak, kvak. Napokon se note poslože u melodiju, a žabe zadovoljno skoče u vodu i naprave prolaz. Noć već lagano pada. Izgubili ste stazu, ali tada iz tame izlete krijesnice. Svjetlucaju poput 1000 malih lampica i slože se u oblik strelice. Pokazuju nam put, kaže jednorog. Slijedite njihova svjetla dublje u šumu, sve dok ne dođete do starog hrasta. Na najvišoj grani sjedi vrana sakupljačica. U kljunu drži nešto što sja jače od sunca, jednorogov rog. Vrana stane grakati. Ne dam ga, moj je. Donesite mi nešto sjajnije, pa možda razmislim. Pretražuješ džepove i pronađeš srebrni gumbić. Držiš ga visoko, a mjesečeva svjetlost presjeva se u njemu poput malog zrcala. Vrana nagnu glavu, zakrešti i polako se spusti niže. U trenu ispusti rog i ščepa gumbić, pa ponosno odleti prema svom gnijezdu. Jednorog poskoči od veselja kad rog dotakne tlo. Ti ga podigneš i pružiš mu ga. Čim rog sjedne na jednorogovo čelo, šuma zablista. Cvijeće se raspupalo, lišće zasjaji. Ogromna šarena duga koja se proteže od jednog kraja horizonta do drugog. Jednorog ti se sagne i šapne. Dao si mi nešto dragocjenije od sjaja, svoju dobrotu i prijateljstvo. Želim ti dati dar zauzvrat. Dotaknete rogom po ramenu. Osjetiš toplinu, kao da ti se u srce ulila mala iskra svjetlosti. Kad god poželiš, kaže, zatvori oči i sjeti se ovog trenutka. Naći ćeš put do mene, a ja ću ti pokazati sve tajne naše šume. Svanulo je. Sada napokon možeš promotriti jednoroga u cijelom njegovom sjaju. Srebrna griva koja svjetluca, prekrasne, duboke oči, svileni rep koji kao da pada u slapovima i naposljetku veliki srebrni rog točno posred njegova čela. Oblak koji te tu doveo ponovno se vratio. Utoneš u njega i opet osjećaš njegovu mekoću. Vraćaš se kući.
Duga još uvijek sja na nebu, kao da je nacrtana samo za tebe. U džepu ti ostaje jedan običan gumbić manje, ali u srcu nova avantura. I još bitnije, novo prijateljstvo.